Prekrasna je ljubka, ostavlja nebo i dolazi u dolinu suza da navijesti plaventilo nade. Govoreći jezikom ovih ljudi, predstavlja se kako uči pismo. Gospodin me ima u početku svojih putova, prije nego što je išta učinio u početku. Dakle, u dalekom prapočetku, kad se u Božjem promislu rađala veličanstvena simfonija stvaranja, ja sa svojim sinom jesam, tada i danas, kraljica mira. To je njezino ime. Od dana ukazanja pa do danas, rijeke plačućih srca koračale su do Međugorja. Pitali smo se kao Elizabeta, odakle onda meni to da majka gospodina moga dolazi k meni? Ljubav nije samo priznanje, ljubav je htjenje. Majka Božja želi okupiti svoju djecu, naučiti i podučiti kojim putem ići i kakvi trebamo biti na tom putu. Ne vraćanje na staro. Kajanje i pokajanje nije manjak časti, već pobjeda sebe. Obraćenje uključuje promjenu ponašanja. U ovom kontekstu obraćenje znači napuštanje starih navika i početak novog života. Obratiti se znači tražiti Jahvu, tražiti njegovo lice, poniziti se pred njim, srcem prionuti uz njega. Ezekijel vapi, odbacite od sebe sva nedjela koja ste činili i načinite sebi novo srce i nov duh. Obratite se, dakle, i živite. Zablude se ne mogu popraviti suzama, ali grijesi mogu. Marija Magdalena se nije pravdala pred Isusom, samo je htjela oproštenje, pa ga je dobila. Nije grijeh pobjednik, nego mi post od svijeta, sukladno onoj Isusovoj, budite u svijetu, a ne budite od svijeta. Mi živimo u svijetu koji je pun grijeha i kršćanin mora bježati i postiti od grijeha. Molitva, post, pokora, obraćenje, sve ovo čini temelje vjere. Vjera otvara čovjeka Bogu i vjerom čovjek postaje dijelom Božje svemogućnosti. Vjera nije fosil, nego živi organizam koji se potvrđuje praksom, a ne formulacijama. Vjera je ukorijenjena u čovjeku, zato čovjek bez vjere je razoren. Sumnja, bol, patnja, korak je bliže vjeri, isključuje strah da je ovo sve kazna. To su poruke kraljice mira. Ako se istina zaključuje iz djelovanja i dijela, da čudo ne donosi samo zdravlje, nego Boga, a s Bogom dolazi sve ostalo, mir, radost, praštanje. Čudo ne govori o čovjeku, nego o Bogu. Čudo uvijek pomaže čovjeku da prepozna Boga. Čudo je bijela hostija u kojoj stanuje Bog. Zašto je Bog izabrao baš ovo mjesto? Gledano iz perspektive, bili smo na dnu života, gdje se sve urušilo što osobnim propustima, što silom tuđina. Sjećam se neizvjesnosti 80-ih godina i sve tame koja je vladala na ovim prostorima. Politički odnosi istoka i zapada bili su na prekretnici i baš tu na granici vremena i prostora ukazuje se Gospa. Bog nije sklopio savez sa Sircima i Egipćanima, s onima koji su po svom kulturnom dosegu bili prikladniji, nego sa sinovima. U Svetom pismu imamo na 7 mjesta na kojima Marija govori. To nisu samo govori, nego 7 zakona ljubavi. Prvi zakon glasi: ljubav je izbor i odluka. Ljubav dolazi od Boga, a živi od odgovora.
Marija je odgovorila u ljubavi da želi biti sudionik Božjeg plana. Tko ljubi ima malo pitanja i tko ljubi taj se predaje. Njezino pitanje je kako će to biti kad ja muža ne poznajem. Odgovor je dao sam Duh Sveti. Ona će začeti ljubavlju Duha Svetoga. Živimo, braću i sestre, u vremenima kad je ljubav pomiješana sa egoizmom, interesom i samoljubljem. Pojašnjavam, ako volim roditelje, neću ga zaboraviti, odbaciti, prezreti. Ako ljubim majku, bit ću dobro dijete. Koliko danas teče majčinski suza koje nitko neće vidjeti, jer ih ona krije od tebe i od svijeta. Koliko će uzdaha i molitva tava danas biti ovdje u Međugorju za tvoju sreću i tvoj uspjeh, a ti to ne cijeniš. Koliko će blaženi pogleda biti uprtok majci, Gospi, za tvoju sreću. Poštuj majku i upamti, bolestan je sam onaj tko nema srca. Kažu da se ljubavi ne može ništa zapovjediti, jer ona čini sve. I to samo što je dobro. Obnovi ljubav, jer Duh Sveti dopušta da može biti majka svima. Neki profesor se narugao dječaku govoreći da nema razlike između njegove majke i Marije. Dječak je rekao, točno, ali postoji velika razlika između sinova. Velika je razlika između onog koji je začet Duhom Svetim i onih koji se rađaju naravnim putem. Marin, neka mi bude po tvojoj riječi sjedinjenje neba i zemlje u utrobi žene i majke. Zmija nije nikad rekla da nema Boga u zemaljskom raju, ali je posijana sumnja u srce čovjeka. Danas je posijana sumnja u srce oca i majke, pa se boje biti nositelji života. Boje se rađati, žrtovati, odgajati djecu. Boje se roditeljstva, braka, poroda, djeteta. Zemlja koja ne voli život ostaje pusta. Narod koji ne priznaje, neka mi bude po tvojoj riječi osuđen je na umiranje. Govorimo o ljubavi, a ljubav ima i socijalnu dimenziju. Ljubav je služenje, služenje Bogu, crkvi, narodu, bližnjemu. Marija je prvo bogoslužje imala kad se odlučila pomoći svojoj rođakinji Elizabeti. Ljubav se ne mjeri darom, već srcem, a danas je srce hladno za bližnjega. Plan ona pjeva svoj magnifikat. Pjevajući magnifikat, Marija se svrstava u ponizne, potlačene, prezrene, uz one koji su bili na marginama društva kroz svu povijest i ove danas, koje ljudska zloća odbacila. Svrstala se uz krivo optužene, zavedene i sve one koji osjećaju nepravdu. A nepravde je puno, pravde malo. U braku, poslu, životu. Njezin veliča je naša pjesma. Čežnje da se sretno večeras vratim kući, da me dočeka dijete, muž, brat, sestra, roditelj. Ljubav i bol koračaju zajedno. Nitko ne može povrijediti kao dijete. Ljubav je od bola nerastavljiva. Netko reče, rodio sam se u tuđoj boli, živim i umirem u svojoj. Marija je to iskusila jer je zaboljelo, mora reći Isusu, zašto si nam to učinio, otac tvoj i ja smo te tražili. Dragi mladi, koliko puta te tvoja majka čekala, tražila, osluškivala tvoj korak, kad ćeš se vratiti. Dok te ona čekala, ti si gubio vrijeme, pričao prazne priče, a noć je prolazila. Drage majke, nemojte se umoriti, neka vas ne slomi strah sutrašnjeg dana. Anđeo je rekao Mariji, ne boj se, a u toj zapovijedi je tvoj, ne boj se, samo vjeruj, dodao bi Isus. Ljubav nema granica, ona nadilazi sve stvoreno. Moraži. Isus kaže, molite, bez prestanka molite. Molitva nije ponavljanje praznih riječi. Pametni rekoše, ponavljanje ima istinski smisao. Ono je dio svakog života. Što li je drugo kucanje srca nego ponavljanje?
uvijek isti uzdah i izdah, ali po njemu živimo. Uvijek izlazi sunce i zalazi, te bivaju dan i noć. Stoga zdrav Marija, oče naš, nije dosadno ponavljanje, nego novi izraz ljubavi prema onome komu je upućeno. Kad nekoga volimo, onda to ponavljamo više puta na nov način i novom čežnjom. Molitva nije moljakanje, nego novi pristup Otcu. Braćo i sestre, došli smo večeras ovdje s nadom u bolje sutra. U nama živi želja kao u onoj ženi iz Evanđelja. Dotaknem li se samo njegovih haljina, ozdravit ću, kaže sveti Marko. Ova bezimena želja ljudi još veće majke. Odgovorite daru Božjem i očekivanju svijeta, a svijet očekuje da budeš ponizna kao Marija. Život nalazi svoj mir tek u krilu majke. Sreća svijeta nije u njegovu postojanju, nego u dubini plemenitog srca majke. Dragi očevi, koliko god čovjek bježe od prisutnosti Božje u svom životu, prati ga pitanje: Adame, gdje si, što radiš? Tko ti je otkrio da si sagriješio? Glas Božji nas ne ostavlja i onda kad sagriješimo. Čovjek treba odgovoriti na znakove koje mu Bog upućuje. Marija je znak da je Bog s njom i on s nama. Njegova se prisutnost objavljuje malenima, veli Matej. Po Mariji njegova prisutnost nije pridržana samo jednom narodu, niti je Marija vezana za jedno mjesto. Njezin sin je svenazočan, njegovo sunce grije grešnike i pravednike. Ovdje smo da ispovjedimo vjeru u njegovo božanstvo i njezino bogomaterinstvo. Bog od pravoga Boga pokazuje ljubav i brigu za čovjeka. Rješenje svih zagonetki, utjeha svih padova, nada svim beznađima je Krist. Vidi, nemoj više griješiti. Veli sveto pismo da pružimo ruku, a ruka je uvijek ispružena za nove početke. Dragi mladi, kad su Isusa skinuli s križa, potvrdilo se proroštvo. Sin nema gdje nasloniti glavu, doli u krilu svoje majke. Umorni su vaši putovi, svježe su vaše rane, vas same prate biblijske riječi: što će biti od ovog djeteta? Kao što Krist pita učenike, pita i vas: možeš li piti čašu koju ja pijem? Zvona izdaje zvone na veselje. Zamamnost voća ovoga svijeta je slađe nego u raju, a bolest koja se zove nemir osvaja vam dušu. Umorno srce odmori u krilu Gospinu. Vrati se k sebi, vrijednostima života, vrati se milosrdnom Otcu. Budite nasljednici velikih velikana, a ne nositelji smrti. Donesite nam istinu, pravdu, kulturu, čestitu politiku, čist govor i još čistije srce. Vratite nam nadu u bolje sutra. Vratite nam pravdu, poniznost, uljudbu, vjeru i nadu u čovjeka. Dragi bolesnici, ostali smo u svojim godinama i one nas potrošiše. Život je sastavnica boli i radosti. Ako se sada malo i žalostimo, ne budimo kao oni koji nemaju nade, veli sveto pismo. Nadu polažemo Isusa Krista, njegovu majku, jer su učitelji bola i patnje. Prolivena krv na Golgoti je Marijin ovdje. Molim svoju molitvu: pod obranu se tvoju utječem, sveta Bogorodice, ne odbi nam molbe u potrebama našim, nego nas od svih pogibli uvijek oslobodi. Gospe draga, čuvaj mi dom i domovinu, djecu i roditelje. Sa svojim sinom spasavala si duše, spasi i moju dušu. Amen.
Vjerujem u jednoga Boga.